Buckinghamska palača tvrdi da nemaju soba za princa Harryja. Da, ostali su bez soba. Harry pokušava doći u Englesku. Trebao je doći sa svojom suprugom Meghan Markle i njihovom djecom, ali očito je kraljevska obitelj odbila osigurati im zaštitu. Zato supruga i djeca nisu mogli doći. Ali sada, kada je Harry u Engleskoj, govore mu: oprosti, nemamo mjesta. Da, nema više soba u našoj ogromnoj palači za tebe. Kao da ćemo povjerovati u to. Smiješno. Hajde da pređemo na dramu koja se zapravo događa. Dakle, ovo je princ Harry. Odbijen je. Dobro, Buckinghamska palača sada opovrgava izvještaje da će princ Harry boraviti tamo. Harryjev tim je rekao da je prihvatio ponudu tijekom vikenda, ali palača kaže da je propustio rok. Propustio je rok. Ne znam za vas, ali kada član obitelji želi doći i ostati u kući, ne bi trebalo biti roka. I reći ću vam ovo. Imam osjećaj da u Buckinghamskoj palači ima dovoljno čistačkih službi da, recimo, čak i ako ste propustili rok za boravak, vjerojatno bi mogli srediti i očistiti sobu. Ali možda stvarno nema ni jedne slobodne sobe. Možda se Buckinghamska palača smanjila na vrlo malu veličinu i nema više ni jedne sobe u cijeloj palači, ni za jednog čovjeka. Ne. Harryjev glasnogovornik kaže da je ponuda kasnije povučena, povezujući to s presudom protiv izdavača Daily Maila, što palača sada negira. Ajme. Neslaganje je dodatno pojačalo napetost uoči njegovog putovanja u Ujedinjeno kraljevstvo i mogućeg susreta s kraljem Charlesom. Očito su njih dvojica kao dvije kapljice vode, unatoč činjenici da mnogi misle da Harry možda zapravo nije dijete kralja Charlesa. Ali to je tema za neki drugi put. Ali hajdemo se još malo pozabaviti ovom dramom, jer je očito jako zanimljiva. Dobrodošli u Pushback. Ja sam Meiraka, vaša voditeljica. Suprotstavljamo se ludilu. I stvarno mislim da je jedna od najluđih stvari to što bi palača lagala narodu i mislila da to nećemo moći primijetiti. Zbilja nas pokušavate uvjeriti da nemate spavaće sobe u kojima bi princ mogao odsjesti. Molim vas, smislite nešto bolje. Ne znam. Princ Harry dobio ebolu i bojimo se da će se kralj Carlo razboljeti. To je bolja izlika, ako mene pitate, nego da nemamo spavaće sobe ili da smo propustili rok. Pomislili biste da ti ljudi imaju bolji PR, ali čini se kao da su zapeli u 1700-tima kad su mogli lagati narodu, a nitko to ne bi shvatio, znate. U redu, više detalja. Gdje će princ Harry odsjesti i koga će dovesti? Harryu je ponuđena soba u Buckinghamskoj palači, ali jutros BBC javlja da nije odgovorio na vrijeme i ponuda više nije dostupna. To je drugi udarac njegovim planovima ovog tjedna. Prvotno je planirao dovesti Meghan i svoju djecu ovdje po prvi put nakon 4 godine. Ali britanski mediji izvještavaju da to više neće učiniti jer je njegov zahtjev za naoružanom policijskom zaštitom koju bi plaćali britanski porezni obveznici odbijen. Međutim, prema BBC-u, Harryjev privatni sigurnosni tim još uvijek razmatra opcije, tako da bi obiteljsko okupljanje još uvijek moglo biti moguće. Nema informacija hoće li se sastati sa svojim bratom, princom Williamom. Ali jučer su William i princeza od Walesa objavili ove simpatične fotografije na kojima princeza Charlotte te prinčevi George i Louis podržavaju svoju mamu, dok je prošlog tjedna završavala izazov 3 vrha. Kate se popela na najviše planine u Škotskoj, Engleskoj i Walesu sa svojim bratom Jamesom, koji je rekao da su o tome razgovarali dok je Kate bila u bolnici na liječenju od raka. Usput, jednostavno volim kada član kraljevske obitelji radi normalne stvari. Mislim da je to uvijek baš super. I dio koji nam često promakne. Ali drama. Zahtjev princa Harryja za britanskom policijskom zaštitom tijekom njegova posjeta ovdje u narednim danima navodno je odbijen. Što vi mislite o tome? Mislite li da bi porezni obveznici trebali plaćati sigurnosnu zaštitu ovih članova kraljevske obitelji? Mislim, ne znam. Imam osjećaj da se to sada nekako slaže. Ne bih se iznenadila da Meghan zapravo uopće nije zainteresirana doći. Imam stvarno super besplatnu priliku za tebe ako te kao i mene brine umjetna inteligencija. Jer ako ga još uvijek koristiš kao Google, trebala bi znati za ovo. Claude nije chatbot. To je način na koji ljudi grade budućnost interneta. Automatiziraju cijeli svoj tjedan i završavaju projekte za koje je prije trebala cijela ekipa. I to u samo nekoliko sati. Znam da će mi učenje toga promijeniti život i da mogu postati stručnjakinja bez ikakvog iskustva. Ali to je zastrašujuće. A taj strah više ne koristi ni tebi, ni meni. Zbog čega? Moraš saznati za ovu radionicu, za ovladavanje alatom Claude AI. Potpuno detaljno istraživanje Clauda
njegovih stvarnih primjena i više od 10 drugih AI alata održava se ovog vikenda od 10 ujutro do 19 sati po istočnom vremenu. I bile su dovoljno velikodušne da to učine besplatnim za moju publiku, što nam se jako sviđa. Zato se prijavi putem linka u opisu profila. Više od 10 milijuna ljudi diljem svijeta već je sudjelovalo u ovome i ocijenilo to s čvrstih 4,9 od 5 na Trustpilotu. U samo 2 dana radit ćeš dubinsko istraživanje s Claudeom, izraditi vlastite artefakte i nadzorne ploče, kreirati cijele prezentacije, postaviti konektore za automatizaciju dosadnih stvari, poput cijele tvoje potrage za poslom i praktično raditi s alatom Claude Code. Izradi prilagođene agente, generiraj vizuale i videozapise pomoću umjetne inteligencije i na kraju ćeš moći cijeli tjedan staviti na autopilot. Tu su i besplatni bonusi, poput 50 tajnih kodnih akorda koji se pretvaraju u alat božanske razine, cijela biblioteka AI upita i personalizirani graditelj AI alata. A mentoriraju te lideri iz Microsofta, Googlea, Amazona i Nvidije. Ono što ćeš naučiti u 2 dana promijenit će ti sljedeće 2 godine i zauvijek. Zato se prijavi sada, prije nego što nestane alata. Poveznica je u opisu. Skeniraj QR kod i pridruži se WhatsApp zajednici prije nego što se mjesta popune. Vojvotkinja od Susseksa, princ Archie i princeza Lilibet neće sutra doći u London s princem Harryjem, unatoč ranijim najavama da hoće. Dakle, smatraš to tako pretencioznim? Ne govore bla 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 bla. Ali poslušajmo što Meghan Kelly ima za reći o svemu ovome. Jer unatoč tome što imena jesu ista, mislim da ove osobnosti nisu baš usklađene. Ona ima drugačije mišljenje o tome što se događa. Ovo nije stvar toga da vlada ili kraljevska obitelj rade nešto loše. Zapravo se radi o tome da su Harry i Meghan problematični. Da, budale. Nažalost i ovdje. Tako da ti zamjeram što smo mi zapeli s ovom dvojicom. Ali savršeno razumijem frustraciju koju osjećaš gledajući kako on i dalje manipulira kraljem i zemljom kojima bi trebao biti zahvalan. I apsolutno ništa osim zahvalnosti. Ali nije tako. On je ogorčen. Smatra se rezervom i zbog toga je ljut. Oženio je nekoga tko se stalno žali i ne može shvatiti blagoslove koje joj je naša zemlja pružila. I to je dio svega. Kad on tamo odlazi s tim, znate, stalnim prigovorima oko toga kakvu će sigurnost dobiti. Ima desetke milijuna dolara ovdje, navodno preko 100 milijuna dolara. Može si priuštiti vlastitu zaštitu. Kaže, pa oni ne mogu imati oružje. Znate što? Ne trebate oružje. Nije bilo puno slučajeva u kojima smo vidjeli da ljudi zapravo pucaju na kraljevsku obitelj. Ono što vam treba je tjelohranitelj. Trebate ovdje nekoga tko je bivši pripadnik mornaričkih specijalaca. Nekoga tko će spriječiti da vam netko fizički priđe, napadne vas ili bude previše, znate, nametljiv u kontaktu s vama. Ne trebate nikakav snajperski tim. On samo glumi to. A onda je objavio neki apsurdan dokument iz svog tima u kojem se tvrdi da je bilo najmanje 6 terorističkih zavjera protiv njega. Naravno. Mislim, očito je da ovaj tip prolazi kroz svoj e-mail i pronalazi svakog luzjaka. Znamo šalu, uhvatit ćemo te. Šala je bila da to navodno znači da nije mogao dovesti svoju obitelj u London, ali je postojala mogućnost da ih odvede u Birmingham. Evo u čemu je stvar. Evo u čemu je stvar. Toliko često čujemo te priče. Kao, Bože moj, Buckinghamska palača ima 70 soba. Ili, bebe njima je uskraćeno nešto. Ili, znaš, nemamo zaštitu. I uvijek procuri. Procuri kako bi se stvorila neka agenda. I to je dio na koji često zaboravljamo. Možda. Ovdje se ne radi samo o nekolicini. Ovo je o tome kako Harry pokušava privući više pažnje ili kako Meghan smišlja još jednu strategiju da bude viđena kao žrtva u cijeloj ovoj priči. Neće nam poslati zaštitu. Kao, čekaj malo, možemo li samo na trenutak razmisliti o ovoj priči? Meghan Kelly je potpuno u pravu. On može platiti njihovu vlastitu zaštitu. I mogli su na vrijeme potvrditi dolazak, da su stvarno htjeli ići. I možda je, opet, sve to glupost koja se izmišlja, jer zapravo ne žele biti tamo i žele biti plaćeni. Kao, samo čuješ te priče i svi se uzbude, svi se jako uzbude i polude. Kao, mi ne znamo. Nemamo pojma što se zapravo događa i ne bi nas trebalo biti briga. To je stvar. Nikoga od nas ne bi trebalo biti briga. Nije važno ide li Harry ili ostaje li u Buckinghamskoj palači ili ne ostaje u Buckinghamskoj palači. Dolazi li Meghan ili dolaze li djeca. Jednostavno nije važno. Mišljenje javnosti, ništa od ovoga nije važno. To je još jedna porcija pomiješanih informacija koju nam serviraju da bismo svi poludjeli, a serviraju nam ih i diktiraju na načine kojih nismo ni svjesni. Možda je to Meghanina ekipa, možda je Harryjeva ekipa,
Možda je Buckinghamska palača, možda je lažno, možda su svi zajedno u tome, možda je, nije važno. Jednostavno nije važno. I trošimo toliko vremena razgovarajući o tim temama koje na mediji serviraju kao da su važne, a zapravo nisu. Doslovno ni malo. Za Amerikance koji nisu upoznati, naš Birmingham je otprilike 2 sata vožnje od Londona. Dakle, očito teroristi djeluju samo na određenom dijelu zemlje. Mislim, to je potpuna glupost. Ne, toliko je očito da je to glupost. I na kraju, naravno, znate, kralj mu ipak izađe u susret. Ali ni to nije dovoljno. On se ne može odlučiti. Sada je odlučio da ipak dolazi. I u svemu tome najviše mi je žao Williama i Catherine. Jer pogledaj što rade, Pierce. Ne moram to objašnjavati ni tebi, ni tvojoj publici. Oni su tamo i svakodnevno obavljaju kraljevske dužnosti. Pojavljuju se na ceremonijama presjecanja vrpce. Kao što znaš, velika većina kraljevskih dužnosti nije samo sjaj, glamur i druženje s Taylor Swift. To je pojavljivanje na malim, nebitnim događajima zbog kojih se ljudi osjećaju dobro, što su, znaš, dio kraljevstva. I oni to rade. I oni to rade, znaš, uz malo pompe, ali većinom ljudi ne razmišljaju o njima cijeli dan, svaki dan. Dakle, oni su podnijeli žrtvu. A ova dvojica, kad god im postane malo dosadno, odluče se pojaviti u vijestima, obično na račun kraljevske obitelji. I ti i ja dobro znamo zašto uopće pričaju o tome da Meghan možda ode u Ujedinjeno kraljevstvo i dovede 2 djece tamo. Zato što im treba još jedan Netflixov hit. Oni su gubitnici. Sve čega su se dotaknuli pretvorilo se u sranje. Osim onog jednog razotkrivanja kraljevske obitelji, gdje se ona rugala kako ljudi moraju raditi naklon pred kraljicom i gdje su cijelu britansku javnost nazvali rasistima. A to im je dopustio princ Harry. Nije imao nikakvih problema blatiti ljude koji su ga učinili bogatim i slavnim. I to je jedini razlog zašto žele ponovno otići tamo. Tako mogu dovesti Netflixove kamere i snimati svoje iskustvo ili se vratiti kući i snimiti ispovijest o tome kako su bili loše tretirani. Znate o čemu želim razgovarati? Želim razgovarati o Meghan Kelly, jer sam je često kritizirala. Mislim da je potpuno prodala svoje moralne vrijednosti zbog interneta. Ali ponekad ima i valjanih argumenata. Ponekad je vrlo jasno. I lijepo je prisjetiti se one stare Meghan Kelly. Nismo zaboravili činjenicu da je mnogi od nas razočarala. Ali lijepo je ponekad poslušati njezinu logiku i iskrena mišljenja o nečemu. I mislim da je to prilično jasno što se ovdje događa. Ovaj par ne radi ono što bi trebao raditi. I znaš zašto ne rade ono što bi trebali? Ili zašto znaš da bi to trebali raditi? Kao, tko vas je učinio bogatima i slavnim? Tko vas je učinio kraljevskom obitelji? Ljudi. I trebali biste služiti ljudima. I trebate. Ne biste trebali provoditi svoje vrijeme demoralizirajući ih ili ismijavajući ih. Ili ismijavajući njihovu kulturu. A to je upravo ono što oni rade. To mi je problematično. Preseliti se u Ameriku. Napustiti. Vi ste kraljevska obitelj Engleske. Nije kao da ste doslovno protjerani kao 1980-ih ili kad već. Pa ne 1980-ih, nego 1800-ih ili 1700-ih. Nisi. Ti si dio kraljevske obitelji i mogao bi raditi ono što Will i Kate rade, ali nećeš. Sve si ovo pretvorila u priču o privlačenju pažnje na sebe. I sad je to nova priča o Buckinghamskoj palači i o tome kako ne spavaš u toj sobi. Ali sve ovo je samo podsjetnik da ljudi koji imaju veliku platformu, koji su dobili novac od javnosti, duguju toj javnosti. Hvala vam na pažnji u vezi s ovim pitanjem.